U Hrvatskom saboru predsjednik kluba zastupnika Emil Daus ukazao je na problem gužvi na sjeverozapadu Istre, gdje završava Istarski ipsilon, najvažnija cestovna prometnica u Istri. Istaknuo je kako neposredno prije graničnog prilaza Plovanija, malo nakon Umaga, završava krak Istarskog ipsilona i pretvara se iz autoceste u cestu sa samo dvije trake i to praktički do ulaza u Kopar. I ne možete ni zamisliti koliko je tih 10-15 km ceste problem što nije autocesta. Prometne gužve, kilometarske kolone su nažalost svakodnevica, pogotovo u turističkoj sezoni, to je jedan od glavnih ulaza turista u Istru, o smanjenoj sigurnosti prometa nije potrebno ni pričati. Dio razloga gužvi leži u graničnom prijelazu, ali neadekvatna prometnica između završetka Istarskog ipsilona i čvora autoceste kraj Kopra je puno veći problem. Stava je kako uskoro dolazi bolja prohodnost jer ulazimo u Schengen. Nas smatra da će problem gužve zbog prometnice ostati isti, te je napomenuo da ukoliko želimo biti konkurentni kao država, moramo ozbiljno razmišljati o kvalitetnoj prometnoj infrastrukturi. Istaknuo je da je potrebno mnogo napora u razgovoru kako poboljšati prometnice u nama susjednim državama, posebno one koje su nastavak glavnih prometnih koridora Hrvatske, a Istarski ipsilon po svojoj važnosti i količini prometa to svakako je. Zato apeliram i s ovog mjesta na ministre Ministarstva vanjskih poslova, Ministarstva mora, prometa i infrastrukture da čim prije sjednu zajedno, a nakon toga i sa svojim kolegama u Sloveniji i nek se počinje realizacija ovog ključnog projekta cestogradnje u slovenskom primorju, ali od iznimnog strateškog i gospodarskog interesa za Republiku Hrvatsku. Daus je kazao da je slična priča i sa željezničkim koridorima. No samo još jednom ću skrenuti pozornost da je u tijeku revizija TNT mreže u Europskoj uniji. Prilika je da je se priključi luku Rijeka na koridor Baltik-Jadran, te da se spoji Trst i Pulu modernom željezničkom vezom. Ovo ću često ponavljati jer smatramo da je to jako važno. Zaključio je kako je prometna povezanost gradova, općina, regija Republike Hrvatske s okruženjem jako važna, pogotovo s našim zapadnim susjedima, jer činjenica je da tim prometnicama dolazi i prolazi velik broj prometa i usluga važnih za gospodarstvo naše zemlje.